Dragi gledaoci, dobrodošli natrag na naš kanal. Danas ćemo istražiti intrigantnu temu. Kako se inteligentni ljudi nose s zlima u svom okruženju. Inteligencija nije samo sposobnost rješavanja kompleksnih problema ili akademskih izazova, već i sposobnost prepoznavanja i zaštite od potencijalnih prijetnji. Zli ljudi, s druge strane, mogu biti izuzetno vješti u manipulaciji i nanošenju štete drugima. Evo nekoliko načina na koje inteligentni pojedinci mogu obraniti sebe od zlih ljudi je. Analiza situacije. Inteligentni ljudi su sposobni dublje analizirati situacije i ljude oko sebe. Oni pažljivo promatraju ponašanje, riječi i geste ljudi kako bi stekli jasniju sliku o njihovim namjerama i karakteru. Osim toga, oni su skloni prikupljanju informacija i istraživanju kako bi bolje razumjeli kontekst situacije s kojom se suočavaju. Ova sposobnost analize omogućava im da prepoznaju potencijalne prijetnje i donesu informirane odluke o tome kako se najbolje obraniti. Postavljanje granice. Održavanje jasnih granica ključno je za zaštitu od zlih ljudi. Inteligentni pojedinci znaju kada reći ne i kako postaviti granice koje čuvaju njihovu sigurnost i dobrobit. Inteligentni pojedinci su svjesni važnosti postavljanja granica u međuljudskim odnosima. Oni su sposobni jasno izraziti svoje granice i ne ustručavaju se da ih provode kada je to potrebno. Postavljanje granica omogućava im da zaštite svoje emocionalno i fizičko blagostanje od potencijalnih štetnih utjecaja zlih ljudi. Također, ovo ih osnažuje da preuzmu kontrolu nad svojim životom i odnosima, što je ključno za očuvanje njihove slobode i autonomije. U kombinaciji, sposobnost analize situacije i postavljanje granica omogućava inteligentnim pojedincima da se uspješno nose s zlim ljudima i zaštite se od potencijalnih štetnih utjecaja. Korištenje empatije. Iako je važno biti oprezan prema zlim ljudima, inteligentni pojedinci također mogu koristiti svoju empatiju kako bi bolje razumjeli njihove motive i ponašanje. To im omogućuje da pronađu rješenja koja su korisna za sve uključene strane. Inteligentni ljudi često posjeduju visok nivo empatije, što im omogućava da se stavljaju u tuđe cipele i razumiju osjećaje i perspektive drugih ljudi, uključujući i zle ljude. Korištenje empatije omogućava im da dublje razumiju motive i pozadinske razloge za postupke zlih ljudi. Ovo ne samo da im pomaže da izbjegnu sukobe i konflikte, već im omogućava i da pronađu konstruktivne načine za komunikaciju i rješavanje problema. Saradnja s drugima. Povezivanje s drugim inteligentnim i pouzdanim pojedincima može pružiti dodatnu podršku i zaštitu od zlih ljudi. Timski rad može pomoći u identificiranju prijetnji i razvijanju strategija za njihovo suočavanje. Inteligentni ljudi prepoznaju vrijednost suradnje s pouzdanim pojedincima u borbi protiv zlih ljudi. Stvaranje podržavajuće mreže ljudi koji dijele slične vrijednosti i ciljeve pruža dodatnu podršku i zaštitu od potencijalnih prijetnji. Kroz suradnju inteligentni pojedinci mogu razmjenjivati informacije, strategije i podršku koja im pomaže da se bolje nose sa izazovima koje predstavljaju zli ljudi. Osim toga, zajednički rad omogućava im da se osjećaju snažnije i sigurnije, znajući da nisu sami u svojoj borbi. Ukratko, korištenje empatije i suradnja s drugima su ključni elementi u strategiji inteligentnih ljudi za zaštitu od zlih ljudi. Ove sposobnosti omogućavaju im da ne samo prepoznaju prijetnje i uspješno se nose s njima, već i da izgrade podržavajuće odnose koji jačaju njihovu otpornost i dobrobit. Edukacija i samopoboljšanje. Konačno, stalno učenje i razvoj osobnih vještina mogu pomoći inteligentnim ljudima da ojačaju svoju obranu od zlih ljudi. To uključuje poboljšanje komunikacijskih vještina, razvoj samopouzdanja i učenje tehnika za rješavanje konflikata na miran i efikasan način. Inteligentni ljudi su uvijek otvoreni za učenje i kontinuirano samopoboljšanje. Oni shvataju da je stalno usavršavanje ključno za jačanje njihovih obrambenih sposobnosti protiv zlih ljudi. To može uključivati razvoj novih vještina kao što su tehnike komunikacije, upravljanje stresom ili rješavanje konflikata.
Također, to može uključivati sticanje dubljeg razumijevanja ljudske psihologije i mehanizama manipulacije kako bi se bolje prepoznale i neutralizirale prijetnje. Kroz edukaciju i samopoboljšanje i inteligentni pojedinci kontinuirano grade svoj kapacitet za suočavanje s izazovima koje predstavljaju zli ljudi, dok istovremeno jačaju svoju unutarnju snagu i otpornost. Fokus na edukaciji i samopoboljšanju omogućava inteligentnim pojedincima da budu korak ispred zlih ljudi i da se uspješno nose s različitim situacijama koje se mogu pojaviti. Ovo je ključno za održavanje njihove zaštite i dobrobiti u dinamičnom i ponekad nepredvidivom okruženju. U konačnici, sposobnost inteligentnih ljudi da se zaštite od zlih ljudi ovisi o kombinaciji njihove pametne analize situacije, postavljanju granica, korištenju empatije, suradnji s drugima te edukaciji i samopoboljšanju. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Ako vam se svidio, ne zaboravite ga lajkovati i podijeliti sa svojim prijateljima. Također, pretplatite se na naš kanal kako biste dobijali više korisnih savjeta i informacija. Vidimo se uskoro!